Dragi moji pratitelji, dobro mi došli u kanal Kornelija priče. Slijedi priča Valentinovo moje 20-godišnje ljubavi. Moja Snjeguljica. Ja sam kao menadžer svojedobno radio na veleposlanstvu u Zagrebu. Za vrijeme mog boravka u Zagrebu, jedanput sam ja razgovarao na telefon sa curom ugodnog glasa punih sat vremena, te sam se potom ja našao u neobranom grožđu. Šef me je tik po razgovoru sa curom došao pitati: jesi li završio posao koji sam ti ja zadao? A ja sam se bio potpuno izgubio. Zaboravio sam ja i koji je dan, i kako se ja zovem, i mog šefa, i cijeli svijet, pa i svoj radni zadatak, a kojega mi je šef, i pored svih mojih uobičajenih radnih zadataka, dodatno nametnuo. I plovio sam ja u svojim mislima, u barci svojega života, i valjuškao se na valovima i titrao na žici ugodnog ženskog glasa cijeli dan. Šef me je bio dobro naribao i bio je to hladan tuš u jedno prekrasno zimsko jutro koje mi je zbog ugodnog razgovora sa curom obećavalo ljepšu budućnost. Ja sam se dogovorivši ljubavni sastanak sa nepoznatom curom za vikend, a za koju sam ja dočuo da je jako lijepa i nadasve zanimljiva, našao u još većoj gabuli, jer sam bio ja zarobljen u veleposlanstvu u Zagrebu narednih mjesec dana, a s curom sam se ja dogovorio da se nas dvoje nađemo u Slavonskom Brodu sa mojim prvim radnim kolegom. Ja sam se isti dan dogovorio da će me on pokriti preko vikenda, a ja sam se radovao i nestrpljivo iščekivao sastanak sa curom. I tako sam ja pobjegao sa posla i ne znam kako sam ja uopće prešao granicu, kako su me carinici uopće pustili preko granice. Valjda mi se je jedanput u mojemu životu osmijehnula sreća na mom zacrtanom putu i ja sam se u dogovoreno vrijeme našao u Slavonskom Brodu. Cura je tek bila položila vozački ispit, te se je ona dovezla do kafića po prvi put u svojoj karijeri vozačice. I kako ono stari ljudi kažu, stao sam ja na ludi kamen i čim sam ja ugledao prekrasnu djevojku kako sjedi za stolom u kafiću u bijeloj bundici, poput rumene snježne pahuljice, ja sam se isti tren zaljubio do ušiju. A kada smo se nas dvoje pozdravili i kada sam ja sjeo nasuprot najljepšeg para zelenih očiju u mojemu životu, koje su treptale poput leptira, znao sam ja da će upravo ova cura biti moja supruga. I evo, naša ljubav traje već 20 godina i ja sam poranio u ovo krasno zimsko jutro prisjećajući se upoznavanja sa mojom životnom družicom da joj kupim crvenu ružicu. I da joj skuham kavicu. Kavicu za mene i moju nježniju i ljepšu polovicu i najdražu ženu u mojemu životu. Ljubim je ja u vrat i šapućem joj: volim te, tebe i samo tebe, moja Snjeguljice. Do sljedećeg susreta. Bog.